Team Majestic Ice Junior koji su nam stigli ovdje u Zagreb iz daleke Australije. Kao što si mi rekla, svoj slobodan program izveli su na soundtrack iz filma Ljepotica i zvijer. Glavna trenerica im je Madonna Randall, pomoćna trenerica Louise Woodward, a voditeljica ekipe Amanda Dapra. Pa evo, gledali smo sad nešto sigurniji program od prethodnih djevojaka. Evo vidimo tu Spiralu smrti, što su izuzetno dobro izvele. To je zapravo najviši level što se može dobiti ako se naravno pravilno izvede za element u paru. Evo imamo ovdje move elemente, znači lastavice i mjesec, gdje znači mijenjaju brid i to isto je jedan znači dodatan nivo. Tako da, znači, išli su na nešto veće nivoe u svim svojim elementima. Imamo blok bez držanja. Dosta su ga sigurno otklizale i puno bolje zapravo nego prethodne ekipe. Evo, imamo promjene mjesta u bloku bez držanja. Podsjetimo kako su nakon kratkog programa završili na 18. mjestu. Od ukupno 21 ekipe ovdje koliko se natječu na ovom svjetskom juniorskom prvenstvu ovdje u Zagrebu. Ovo je križanje. Tako je, da. Evo, imali su tu malih nesnoća u tom križanju. Ovdje je linija, znači idu iz jedne u dvije linije. Isto jedna vrsta promjene, znači dvije različita oblika su potrebna za viši nivo, zamjena mjesta, različita držanja i slični detalji. Znači upravo su oni ste jedne u ove dvije linije što gledamo, znači zamijenili mjesta i pokušali dobiti što veći level.
Evo za nekoliko trenutaka čućemo sad.